Ako mi srce ne prestigne ptice, ako mi oči budu siromasi, ako mi ruke budu udovice koje prisustvo ljubavi ne krasi, i ako noću ne čeznem u snima, i ako danju ne žudim na javi, i ako venem u močvarnim dnima i u tjesnoći duša mi boravi, i ako nalijevam u svijeću, uhodi tamno da pomognem djelo, i krivom ako vjerujem u mjeću, i laži svoje pozajmljujem čelo. Neka mi jutro na prag ne stizava, neka me zemlja iz milosti briše, i ako živim ko jalova trava, neka me sunce i ne grije više.